Hercegovina, Banja, Lika, Baranja, Slavonija ravna, Zagorje, Dalmacija dika, sve hrvatske zemlje drage, neka se ne plaše, vratit će ih gromovi, svaku grudu zemlje naše, gromovi. Nisi kao nebeski, gromovi. Još su jači, još su žešći, gromovi. Čisti se hrvatska zemlja od uljeza bande zle. Gromovi su otrov, željezna šaka za krvnike sve. Branit će grudu svoju, slobodu i dom svoj. Od Boga borci dani, gromovi spremni za boj. Gromovi nisu kao nebeski, gromovi. Još su jači, još su žešći, gromovi. Gromovi nisu kao nebeski, gromovi. Još su jači, još su žešći, gromovi. Gromovi nisu kao nebeski, Dobar dan svima, ja sam Damir Maršalić, predsjednik kluba drugog OFB-a, udruge Crne Mame. Hvala, zvani Pesilipiću, kako je ko zna, nema veze. Ovako, zahvaljujem se jer ste danas naši gosti, posebno pozdrav roditeljima, braći, sestrama, djeci i svim ostalim znači prijateljima naših poginulih i umrlih branitelja zbog koji smo mi danas okupili ovdje. Sad će biti donacija himna, pa vas molim da se ustane. Da pročitamo imena naših poginulih i umrlih branitelja. Siniša Janjić, Damir Pohić, Pavle Žgela, Damir Sajko, Željko Vidaković, Mirset Kadić, Veselko Senjak, Boris Krivačić, Ivan Cindrić, Željko Brabec, Darko Kladić, Igor Gustović, Željko Milić, Mladen Babić, Željko Miklec, Duško Glamočlija, Damir Matanović, Robert Suntešić, Josip Habečić, Ivica Bunjevac, Dževad Džekić, Antun Vitko, Antun Adžamić.
Hvala lijepa našoj glumici Milti. Sad vas zamolio da minutu šutnje odamo počast svim našim, znači tim poginulim i umrlim braniteljima i svim ostalim braniteljima koji su dali život za lijepu našu. Nek mi je večna slava i hvala. Njihove prve forma, spomen poginuli ljudi prijateljima naših prijatelja su pošli u izvedbi hrvatske glumice Milke Zečević. Sjećanje ratnika. Prvo je forma. Prolaze dani i godine, bitke za slobodu domovine i slavnih i ponosnih dana, jer krvlju vašom sloboda je ispisana. U srcu i duši ostaje uspomena na sestre i braću kojih više nema. Mlade, hrabre ratnike i heroje, zauvijek smo zaključali mi u srce svoje. Dane i godine na prvim crtama sa svojom braćom i sestrama smrti su u oči gledali, ali se nisu predali. Trpjeli krvave rane i boli za domovinu koja se voli. Ili suze tuge i radosnice za boje naše svete trobojnice. Sjećanje ratnika na dane ponosa, na dane slave i prkosa, kad nas se sve manje voli, duša plače i srce boli. Hvala lijepa Milti. Ovak sad vas još jedan put pohvalio svoje osobno ime u ime svih prijatelja, odnosno udruge Crne Mame, kluba drugog OMB-a i svih ostalih. Drago nam je da ste danas naši gosti, posebno roditelji, rekao sam već braća, sestre, djeca, naših poginulih i umrlih branitelja, svi ostali prijatelji udruge, prijatelji druge oklopne bojne. Danas će biti ugodno druženje danas s nama, da ćete se lijepo provesti. Ovo smo napravili našim pokojnim prijateljima na spomen i mislim da ako se ne budemo sjetili, mi da će se sjetiti niko. Mi osobno već obilazimo i groblje i tako dalje već godinama i družimo se s roditeljima i nas da ćemo to suradnju dostaviti i dalje. Danas da ćemo bar jedan put godišnje se naći na ovakvom skupu s roditeljima, djecom i tako dalje da održimo značajan spomen na njih. Toliko. Još sad vam postavim malu povjesnicu oklopne bojne, tako da znate o čemu se radi i da vas hvala bolje poznam s nama. Znači dana 21.9.1991. godine po zapovjedi zbornog područja Zagreb započela mobilizacija kako bi se oformila druga oklopno-mehanizirana bojna. Tijekom sljedećih mjesec dana kako je pristizalo ljudstvo, tako i tehnika iz netom oslobođene vojarne u Varaždinu, dana 25.10.1991. godine službeno je oformljena druga oklopno-mehanizirana bojna. Odmah po osnutku dijelovi postrojbe se raspoređuju na planinskom ratištu, a jedna statna bila je raspoređena na Jamnicu i Pisarove, odnosno ja sam bio tam i na je pokojni prijatelj Željko Miklec. Koncem 1991. godine druga oklopno-mehanizirana bojna je pridodana po zapovjedništvu druge gardijske brigade Grom. I koncem 1992. godine postaje dio iste kao oklopna bojna. Tijekom Domovinskog rata borbene grupe oklopne bojne uz planinsko ratište sudjelovale su još i u Bosanskoj Posavini, Hercegovini i Južnom Bojištu, te su dale veliki doprinos u oslobađanju u redarstvenim akcijama Maslenica, Bljesak te Oluja. Tijekom Domovinskog rata kroz oklopnu bojnu je prošlo do 1200 pripadnika, poginulo je 19, ranjeno 95 pripadnika. A sad ću još reći znači taj naš klub drugog OMB-a, kako je stvarno do toga došlo i kako smo počeli i kako smo se organizirali. Uglavnom se većina nas nije vidjela skoro za 10 godina. Znači od posle 1995. kako je rat završio, raspršili su se na sve strane i nikada se nismo mogli poloviti. Neki su otišli neke druge udruge i tako dalje. Idejni inicijator i začetnik svega toga je gospođa, odnosno gospodična Biljana Vrkašević. Ona je prva to počela i nas okupila oko toga, dečki, pa kad ste vi mogli naći
i osnovati nekakvu udrugu, odnosno klub nekakav gdje su mi sitnikisti druge gardijske brigade biti na okupu. I tako smo znači krenuli nas par, Vlado, Atlija, meni s lijeve strane i ja, i onda smo krenuli s tim da se okupimo. Znači prošle godine smo se napokon našli 6.4. u prostorijama udruge, u stvarnim prostorijama Hvidrotak, općine Centar, gdje smo se prvi put našli na 20-ak na okupu, gdje smo odlučili da ćemo sformirati, odnosno napraviti ili udrugu ili klub nekakvih nastavnikista. Dečki iz udruge Crne Mambe su nam dali ogromnu podršku u svemu tome i jako je velika hvala. Mi nismo imali niš svojega, nismo imali niti prostorije, niti smo imali financijska sredstva, ne znam, dečki smo stvarno izašli u susret maksimalno i još dan danas po pitanju bilo čega nam pomažu. I ovo sve danas se ne bi dogodilo sigurno bez njihove pomoći. Zato ja velim pozdravljam u svoje ime, u ime svih naših prijatelja, predsjednika udruge Crne Mambe, gospodina Ivicu Šafovića, zvanoga Ninja, ratnog heroja našeg velikog prijatelja. Još vam lijeke velim, znači u vezi toga kluba, znači primarni cilj, zadaća toga našeg kluba je ovo i imamo danas. Znači okupiti se 2-3 puta godišnje, ovako što većem broju. I svake godine se javlja sve više naših, znači pripadnika okupne bojne koji bi htjeli biti, jer velim kako sam sad tu malo prije naglasio, oko 1500 ljudi znači prošlo kroz okupnu bojnu. Znači okupljamo čim veći broj ljudi da nas se pridruži. Mi nemamo nikakve političke ciljeve niti interese. Znači čisto je ovo druženje, da pomognemo jednim drugima koliko i na koji način možemo. Da posjećamo grobove naših poginulih i umrlih prijatelja koji su nama dodijelili dobro i zlo tijekom rata. Da se družimo s roditeljima, djecom, braćom, sestrama koji su još živi od njihovi, znači od tih naših ljudi koji su umrli i poginuli u ratu. Ja se nadam, imamo na nama, na dužnosti, na obavezu, da obilježimo još 2 mjesta pogibije, odnosno 3 mjesta pogibije naših ljudi koji su poginuli u Oluji. Tako da se nadam da ćemo to pokušati ove godine ostvariti, da tim dečkima stavimo nekakav spomen obilježimo na mjesto pogibije. Evo toliko bi to bilo u povjestici, znači i organiziranju kluba. Evo sad. Počivajte u miru, ratnici. Stojimo pored vašeg spomenika, vas, heroja, mladih ratnika, što ste svoje živote dali, svojom krvlju, slobodu ispisali. Stojimo pored vašeg spomenika, mladih sokolova, naše braće ratnika, i za vaše duše molimo. Heroji naši, neizrecivo vas volimo. Stojimo pored vašeg spomenika, na usnama imena vas, ratnika, i suza u našim očima, dok odajemo počast vama, herojima. Stojimo pored vašeg spomenika, mladih hrvatskih sinova i ratnika, i zahvaljujemo za slobodu nama i našem hrvatskom narodu. Počivajte u miru, ratnici. Zaboravljeni nećete biti. Vaša braća i sestre neće to dozvoliti. Hvala lijepa Mirti. Evo samo još jedan put sam pročitao, znači ljudi, odnosno goste koje smo zvali, koji su nam se uradili, hvala im lijepo na tome. Znači kao prvo, kako sam rekao, prvo pozdravljam roditelje, braću, sestre, djecu, poginulih umrlih hrvatskih branitelja. Drugo pozdravljam našeg ratnog zapovjednika, pukovnika Dražena Sebastijana. Pozdravljam našu narednicu Biljanu Brkašević, predsjednicu zajednice tenkista Hrvatske vojske. Pozdravljam predsjedništvo udruge Crne Mambe i predsjednika Ivicu Šafovića Ninju. Pozdravljam gospodina Dinka Kovačića, predsjednika Ministarstva branitelja. Pozdravljam gospodina Zlatka Banića iz Šišinca, predsjednika udruge branitelja Lekenik i predsjednika mjesnog odbora Šišinca. Pozdravljam našeg velikog prijatelja koji je potegnuo osobno automobilno čak i Zadar da bi danas bio s nama. Znači Zlatka Turkovića iz 102. braniteljske brigade Zadar. Pozdravljam prijatelje iz druga Nikola Šubić-Zrinski, mog osobnog prijatelja predsjednika Davora Trbuha Trdija.
gospodin doktora Topčija, služu načelnika saniteta 2. gardijske brigade. Pozdravljam glumicu Mirtu Zečević. Našeg uvaženog redatelja Kristijana Milića. Naši tehniku na svakom slučaju. Pozdravljam Anđelu Pavlović, predsjednicu HSP-a Dugo Selo i našeg kolegom prijatelja Stefana Stefana. Pozdravljam Horvat Josipa i Sandru iz 204. Vukovarske brigade, zapovjednik 4. vojne i 1. trigovske jedinice. Hvala vam lijepo svima, došli ste nas gosti, naša će vam biti nikad ugodno. Ja bih zamolio sve goste koji imaju nešto za reći, da se predstave i koji bi htjeli nešto reći bilo čemu u vezi ovoga skupa i oko njega da dođe od ovoga da predstave i da vele par riječi. Evo gospodin Viktor Kovačić iz Ministarstva obrane. Poštovani stradalnici Domovinskog rata, dragi sutovci, ne poznajem prošle 20 i nešto godina, ali neki od vas su bili sa mnom ili ja s vama na južnom bojištu. Vas posebno pozdravljam. Želim vam se zahvaliti za sve što se radi za obranu Hrvatske, posebno žrtvama i članovima njihove obitelji. Pozdravljam vas u ime resornog ministarstva i ministra branitelja. Zahvaljujem vam se na pozivu i želim vam da u buduće se još u većem broju nađemo ovdje i vrata vašeg ministarstva. Zato mi je posebno drago da ste rekli da je politika isključena iz ovoga, da bit će vam uvijek otvoreni. I sada i u buduće, bez obzira ko bude, to je vaše ministarstvo. Hvala vam puno na poslu. Hvala lijepo gospodine Vukovačiću. Sam rekao naš uvaženi prijatelj i dragi gost Zlatko Kovačić iz Zagreba. Zlatko Kovačić iz Zagreba, pardon. Kažem, prije svega želim pozdraviti roditelje pokojnih legendarnih grovova, osobljenih milijarne vojne i svih onih češljaka koji rade. Osobno moj duboki naklon, meni i mojih zagrana, svih vaših koji nadete, koji ste žrtve dali. Naime, želim samo ukratko reći dvije riječi o sebi. Ja sam 15. siječnja bio zajedno sa vašim legendarnim grovovima i zajedno tigrovima na školovanju, gdje sam uspješno to završio, no međutim prekinuo sam školovanje, gdje sam bio aktivno uključen kao zapovjednik pješačke satnije, prve motorizirane satnije u sastavu 4. gardijske brigade, no međutim nisam znao da sam u toj brigadi. Ja sam bio u prvoj vojni 112. brigade. Dobio sam zadaću oslobađanja Rovinjske, Masličkog mosta, što sam ocijeniti uz kratku napomenu. Prvi dan su me zaštekali gospoda iz Utropa na suzi. Odradio sam to do 4. poslije toga su me poslali u Rebitu, odradio sam tu do 10.2. a jedan vod mi je, dok vi niste 10.2. došli 10 dana prevario i nažalost stradalo mi tada 4 ljudi na Novigradu. Poslije dolaskom Crnih Zmazdi helikopterskim desantom ja predajem svoju satniju i po zapovjedi našeg glavnog stožera preuzimam operativu 112. brigade i postajem načelnik obročne službe prvog sektora gdje to radim do 1994. do 2. mjeseca. I poslije nije bitno. Želim napomenuti sljedeće, duboka mi je čast, velika mi je čast da sam vas upoznao i u ratu i u miru, dali ste veliku žrtvu, a vašim dolaskom na područje Novigradskog bojišta, znači Panjulskog dijela, gdje ste i najviše i primjeri udaraca, govori sama činjenica da su se izmijenjale gotovo sve gardijske brigade, kad su svi već izašli sa svojim i ljudskim, i psihičkim, i vojnim kapacitetima, vi ste uskočili u zadnji čas. Vi i, nažalost, što se malo spominje, tigrovi. Tigrovi su značajni dio snaga odvukli kako ne bi došlo do daljnjega prodora, a što se u knjizi Tomislava Šulja i svi se meritorni i odgovorni slažu sa time da se jako malo spominjete, a općenito i vi. Stradali ste puno, dali ste puno i tu riječi nema. Posebno želim napomenuti
Da vi niste došli, mislim da bi se još krvavija povijest pisala na onoj crti Karlobag, Ogulin i Virovitica. Vi ste to učinili, drago gospodo, i u moje malo etošu, a vi posebno da niste vi došli, bila bi povijest drugačija. Ja vam se duboko zahvaljujem u ime i svih mojih prijatelja suboraca. Još jedan duboki naklon, duboko poštovanje prema roditeljima i rodbini pokojnih. Zahvaljujem ovim našim dragim umjetnicima i redateljima koji nas dušno i dalje prate u našem daljnjem životu, u miru. Puno vam hvala i osobno mi je čast i zadovoljstvo predstaviti i pozdraviti organizatore, naš jednog gospodina pukovnika ministra Šatrića Ninžom. Mislim da bi trebalo romane pisati. Moj jednog sa Pajumom sam je krenuo, sa Pajumom se i teško izgledali. 1991. gospodin Vlad Vatrija, moj osobni vojnik Mišo, gospodin voda za potporu, Mišvedal i vaš legenda Damir. Neću, mi gospodin Damir, predsjedno ne mogu staviti. Ja vam se zahvaljujem. Doći biti godina kao političar. Hvala lijepo i Bog vas sve živija da se posljednimo kakve godine dok nas bude svita i mi. Hvala lijepo. Hvala Zlatko, inače moj povjednik, inače Vato srce, to ste mogli zaključiti domova. I za kraj bi još zamolio glumicu našu Mjetu Zečić, da još jedan škaf i poslije. Poginulim braniteljima iz OKB-a. Ostavili ste mladost svoju, negdje u ljutom boju. Dali živote na oltaru domovine, da lijepoj našoj bolje vrijeme sine. Mladost svoju domovini ste poklonili, domovini koju ste svim srcem voljeli. Otišli ste sa mirisima cvijeća, ostaje nam uspomena i zapaljena svijeća. U najljepšim godinama morali ste poći, niste znali da nikad kući nećete doći. Otišli ste zauvijek od nas, vaš osmijeh i vaš divan glas. Prijatelji, nećemo vas zaboraviti. Uspomene na vas u srca ćemo zaključati. Za vas, dragom Bogu se moliti. Vaš odlazak nećemo preboljeti. Spavajte, prijatelji, gore u raju. Anđeli nebeski nek vas čuvaju. Marija se s vama molila. Rajskim vrtom vas vodi. Prije svega treba pozdraviti uvažene goste, cijenjeno predsjedništvo, ovo bih iskoristio da pohvalim pokupnu vojnu druge gardijske brigade. Znači, stvar aktivnosti ne samo kroz ova druženja, ova sve ludinu saradnju, koju ćemo nastaviti, nego htio bih pohvaliti dečke da su jako aktivni dole pod našim šatorom u Savskoj prvih dana početka prosvjeda. I ovu priliku bih htio iskoristiti, znači da sve skupa prisutne koji budu u mogućnosti pozovem 2.5. na veliki prosvjed na trgu Bana Jelačića. To će još biti kroz svoje predsjedništvo obavještenje, ali evo čisto da se zna, to je u blizu. Misa će biti u katedrali u 18 sati, od 19, znači bude jedna propozna na trgu. Zna se koja je pozdravlja. Evo, htio bih vas pozdraviti za starim povijesnim pozdravom, Bog i Hrvati za dom spremni. Hvala Srbiju, hoću još nekoliko ličnih koju riječ, ako ne, počeo sa koljom hrane, to je bilo službeno dio toga. Želim vam ugodno društvo zdravlje.